Dragi slušatelji Radio Marije, iskreno vas pozdravljam u još jednoj našoj katehezi koju ćemo nasloviti postojanost Božje ljubavi. Današnju katehezu osmislila sam kao promišljanje o prispodobi koju nam donosi Luka evanđelist o dobrom ocu i njegovim sinovima. Ponekad kažemo za tu prispodobu, prispodoba o izgubljenom sinu. Ali mi se nekako čini bolje je nazvati prispodoba o dobrome ocu ili prispodoba o postojanosti Božje ljubavi za sve njegove sinove, za ona dva, za tebe, za mene, za svakog čovjeka. Neko je davno bio rekao kako bi kad bi cjelokupna kršćanska predaja pisana i nepisana bila izgubljena, bila dovoljna samo ova Isusova prispodoba o izgubljenom sinu, da bi ona bila dostatna, da se predstavi sva novost i jedincatost Isusove osobe i djela, njegova navještaja novih odnosa među ljudima i radosne vijesti o spasenju i kraljevstvu Božijem. I to je točno. Iz ove prispodobe zrači Isusovo poimanje Boga Oca, kao što i u Isusovu osobnom životu i u njegovu navještaju tvori žarište iz kojega se jasno može razabrati njegova misao o čovjeku, njegova misao o svijetu u cjelini. Ovu prispodobu koju svi dobro znamo često se povezuje i s onima o izgubljenoj drahmi ili o izgubljenoj ovci. Ali okolnosti su toliko različite, te je nedvojbeno kako je u svakoj prispodobi sadržana Isusova poruka s izrazito drugačijim naglaskom. U prispodobi o izgubljenom sinu, mladi neobuzdan čovjek želi se odjeliti i otputovati u nepoznati svijet, pa od oca traži dio baštine. I zanimljivo da mu otac bez riječi ispuni želju. Ovaj nas prizor prožet očevom šutnjom i mladićevom odlučnošću ponekad može zbuniti. I možemo se začudeno pitati kako je to moguće. Nije li trebalo porazgovarati s mladićem? Posavjetovati se? Promijeniti ili barem odgoditi odluku? Je li otac trebao mladića uvjeravati da to nije dobar potez? Upozoriti ga na sve što ga čeka kad se odvoji od oca, kad napusti sigurnost očeva doma, upozoriti ga na rizike i izazove. No, u prispodobi čitamo i slušamo kako otac ništa od toga ne čini. Otac ima povjerenje u svoga sina. Vidi u njemu odraslog čovjeka, koji prije ili kasnije treba preuzeti odgovornost za svoj život i za svoje odluke. Dragi slušatelji, zvuči li nam ovo danas malo čudno? Imaju li današnji roditelji zaista povjerenja u svoju djecu da mogu preuzeti odgovornost za vlastite životne izbore? Ili roditelji, počevši od najranije dobi pa do, rekli bismo, srednje životne dobi svojih
sinova i kćeri skaču da oni preuzmu odgovornost i time im ne daju šansu za osamostaljivanje. Ne daju im dobar utjecaj i ne vjeruju da su sposobni sami upravljati vlastitim životom. Nego se oni roditelji osjećaju odgovornima za njihove odluke i za njihova moguća kriva uvjerenja ili ti krive životne odabire. No, prije ili kasnije moramo pustiti svaku osobu koliko god nam bila draga i bliza da sama odlučuje što će i kako raditi, kako će se ponašati i kako će živjeti. Druga je stvar ako nas pita. E onda smo pozvani i naša je odgovornost da kažemo kako mi to vidimo. Ali zadržavajući i dalje uvjerenje da je ta druga osoba sposobna učiniti ono što je za nju u ovom trenutku najbolje. Dati povjerenje da samo osobno iskustvo može biti autentično i ne može se nadomjestiti iskustvima drugih, ni onih najbližih. Otac u ovoj prispodobi to dobro zna i s punim razumijevanjem prima odluku svoga sina i ne promislivši kako bi mu se trebao usprotiviti. I znamo kako priča ide dalje. Sinovljev pothvat o samostalnosti nije uspio. Našao se u veoma nepogodnim uvjetima. Iskusio je što znači udaljiti se od oca. Što znači biti sam. Što znači lažni prijatelji. Što znači odgovornost za vlastiti izbor, koji je u ovom slučaju mladić doživio kao promašaj, kao izdaju takozvanih prijatelja, kao odbacivanje okoline. I prispodoba nam kaže kad je došao k sebi. Dakle, stao je ispred sebe, napravio samo procjenu i zaključio. Ovo što sam učinio nije bilo dobro. I sada slijedi jako važna odluka, a to je vratit ću se svome ocu. Priznati ću i tražiti oproštenje. Dragi slušatelji, to je nešto što mi se čini jako važnim i velikim u ljudskome životu. Stati preda se, priznati da smo pogriješili, da nam nije dobro tako nastaviti dalje živjeti, prestati prkositi, osvećivati se, tražiti krivce za svoju odluku, optuživati okolnosti života druge ljude, nego preuzeti odgovornost i reći da, ovo nije bila dobra odluka za mene. Idem se vratiti, idem doći k sebi, idem vidjeti što je u ovome trenutku za mene bolje. Ljudi nekad kažu, eto ja se neću ponižavati pa kako mi god bilo. Šta to znači? To znači da je to vrhunska oholost. Šta znači ponižavati se? Znači da mi vjerujemo da smo mi nadljudi. A toga nema. Svi smo ljudi i svi smo podložni izazovima donijeti možda krive odluke, odnosno odluke s kojima nam neće biti dobro. Ko nam smeta da se vrati? Da spoznamo, da vidimo gdje smo bili zapravo sigurni i zaštićeni.
a to je kod oca, u domu njegovu. Preneseno naravno na Boga Oca, a dom njegov je čitav svijet. Sin čini dakle tu odlučujući potez, rekla bih, i vraća se ocu. U susretu sa sinom povratnikom, otac mijenja svoje raspoloženje i ponašanje. Vidjeli smo kako je pri sinovu odlasku bio jako suzdržan i šutljiv. A sada otac preuzima inicijativu. On je u pokretu, on je sav razdragan, sretan, kao da mu je jedina briga kako bi svoju beskrajnu radost i ljubav sa sinova povratka podijelio sa svima i tako uzveličao taj trenutak. Kaže nam Sveto pismo, još dok se njegov sin bijaše iz daleka primica u kući, otac ga je opazio i pohitio mu u susret, zagrlio ga i izljubio. Iz ovoga jasno vidimo kako ga je željno iščekivao i pogledao neće li se odnekud iznenada pojaviti. I dok se njegov sin ganuta srca pokušava ispričati, otac se obraća slugama i naređuje im da neka njegova sina obuku u svečano odijelo i neka prirede veliku zajedničku gozbu. Vidimo kako otac ne dopušta sinu da se ponižava, rekli bismo. Dovoljno je da je sam shvatio. Ne treba ocu ništa objašnjavati ni govoriti. Otac uživa u trenutku povratka, u trenutku sinovljeve spoznaje što je dobro za njega. Otac nadilazi tu sinovljevu potrebu da se ispriča. Otac naprosto ne dopušta to. On to zapravo grli. U svom zagrljaju, držeći sina, otac nudi i oproštenje, i prihvaćanje, i razumijevanje, i šansu, i vjerovanje da ovo iskustvo koje je sin ima, da će mu pomoći u njegovim budućim životnim koracima. Otac u svojoj radosti i sreći što se sin vratio i ne sluša njegovu ispriku, jer u njemu nikada i nije gledao nešto drugo nego svoje voljeno dijete. Prihvaćao ga je onakvog kakav je bio i brinuo se kako će mu trajno i riječju i djelom potvrđivati svoju ljubav. Ne razmišljajući o tome hoće li mu ona i kako biti uzvraćena. Otac se brinuo o onome što on čini, a nije procjenjivao ono što sin čini. Otac nije prestao voljeti, čekati, osluškivati i kad je sin bio izabrao, otići. Dakle, dragi slušatelji, svatko od nas odlučuje samo za sebe. Što ću ja? Kako ću ja? U odnosima prema drugima, prema nama najbližima. Bez očekivanja. Ja sam odgovorna samo za ono kako ja činim i kako ja živim i što ja nudim i kakva sam ja okolnost za druge ljude u mojoj sredini. Po prvi put u povijesti religija javlja se slika oca koji u sebi ujedinjuje svekoliku ljubav, onu očinsku kao i onu majčinsku.
u figuri dobroga oca imamo objedinjene, dakle, te dvije ljubavi, rekli bismo, ta dva načina na koji se voli sina ili kćer, očinsku i majčinsku ljubav. Kad bi posrijedi bila samo majčinska ljubav, otac ne bi na rastanku sa sinom mogao biti onako dostojanstveno suzdržan i ujedno otvoren spram sinovljeve odluke. Majka bi tu kukala i plakala i preklinjala i ne znamo što sve majke rade, i savjetovala i prijetila, kušajući sina zadržati iz straha da mu se šta ne dogodi kad ode. Kad bi pak u njemu bila samo očinska ljubav, on ne bi mogao biti onako raskošno radostan i razdragan u trenutku sinovljeva povratka. To je majčinska dimenzija. Čini mi se kako je to bila Isusova temeljna uloga među ljudima. Ja u liku oca iz jedne prispodobe objavi svemu svijetu neizrecivo otajstvo svoga nebeskoga oca, koji upravo u njemu, Isusu, obitava sa svojom beskrajnom ljubavlju, i to tako da postaje bjelodanim kako je u njoj konačni smisao čovjekova postojanja i opstojnosti, kako je u njemu ishodište svih njegovih stremljenja, te zbog toga ta ljubav postaje i ostaje temeljnom odrednicom sve čovjekove opstojnosti i djelatnosti. Ako se pitamo možda što je sina potaknulo na povratak u očinski dom, mogli bismo pomisliti kako je to bila krajnja oskudica, bezizlazno stanje u kojem se bijaše našao, iskustvo iznevjerenosti, ostavljenosti, možda iskustvo samoće, prezira, iskustvo ljudske bijede, slabosti. No, čini se da nije baš tako. Iz takvog položaja putovi vode i u drugim smjerovima. U tamnicu, u bolnicu, na psihijatriju ili u konačnici u grobnicu. Međutim, u sinu je tinjala ta položena iskra očeve ljubavi. I ona je u teškim okolnostima odjednom sjevnula, i to spasonosnom spoznajom. Koliki najamnici oca moga imaju kruha na pretek. To je bilo odlučujuće. Ta iskra koju je otac svojim očinskom figurom i utjecajem položio u srce svoga sina, nikada se ne može ugasiti. Sin je se sjetio te očeve ljubavi i potaknut njome, ojačan iznutra tom njezinom snagom, krenuo je natrag u susret ocu. Dragi slušatelji, ozbiljnost našega ljudskog života i opora strana našega života koja nam zadaje bol, patnju, pritišće nas brigama, često nas osposobljuje za ozbiljno promišljanje i spasonosne odluke. Jer tek kad nam je teško, kad smo slomljeni, mi tada promišljamo o smislu života, dublje promišljamo. Dok nam je ugodno, dok smo bezbrižni, život nas nekako umrtljuje i mi samo uživamo i nemamo priliku za rast. I ostajemo ponekad na površini, pa i neodgovorni. I onesposobljujemo se za neke
zahtjevnije životne izazove. Ovu tajanstvenu snagu što nastaje iz sprege ljubavi i žrtve, radosti i patnje, Otac o kojemu nam govori Isus i kojega nam je navijestio, raskošno i neopozivo daruje nama svojoj djeci. Beskrajna očeva ljubav postaje i ostaje zalogom naše unutarnje sigurnosti i neugasive nade u nove mogućnosti. Te se mogućnosti javljaju i onda kada se čini kako je sve potpuno zamračeno, kad ne vidimo ništa, i u trenucima kad nam se čini da su izlazi za nas zauvijek zatvoreni. Kad se nalazimo u takvoj situaciji iz koje nam se čini da nema pomaka i nema izlaza, tada iskra te Božje ljubavi, pohranjena duboko u našem biću, dobiva šansu da nas pokrene iznutra, da nam omogući da se vratimo svome iskonu, dobroti, ljubavi, toplini, smislu kojeg nazivamo Bog Otac. I na krilima te tajanstvene ljubavi vraćamo se poput rasipnoga sina, bez imalo straha i tjeskobe, žurimo se u zagrljaj svome ocu, jer mu njegova napačena duša radosno šapće kako za tu ljubav nema nikakvih ljudskih mjerila. Ona je božanski beskrajna. Nema krivaca, nema prigovaranja, nema kažnjavanja, nema ignoriranja ni kritiziranja. Postoji samo zagrljaj. Topli očev zagrljaj u koji se možemo vratiti uvijek s punim povjerenjem. Yeah.